Mi se naravno okrećemo i drugim temama. Naime, brojni hrvatski umirovljenici posljednjih mjeseci na kućne adrese zaprimaju nova rješenja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje koja donose i bitno manje mirovine. Riječ je o umirovljenicima koji su dio ili cijeli radni staž ostvarili u nekoj od republika bivše Jugoslavije, a manje mirovine dolaze jer se tek sada počinju primjenjivati međunarodni ugovori o socijalnom osiguranju. O ovoj temi, ali i drugim aktualnostima, razgovaramo s predsjednikom Hrvatske stranke umirovljenika Silvanom Hreljom. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Brojni umirovljenici vjerojatno su zvali i vašu stranku kao i brojne udruge pitajući se što se događa s njihovim mirovinama. Jesu li oni bili pripremljeni da će mirovine biti niže i koliko su one niže? Čini mi se da se radi o priličnom iznosu. Pa ovako, prvo treba odagnati svaku paniku. Dakle, ne radi se generalno o umirovljenicima, radi se o onima koji dio svog radnog staža ostvaruju prvenstveno u državama koje su nastale raspadom bivše zajedničke države, dakle Jugoslavije. Nikakvih problema nema s onima koji danas idu u mirovinu, koji traže izračun naše mirovine i recimo od inozemnog osiguravatelja. Dakle, njima od starta ide mirovina kakva ih pripada iz dva izvora, takozvana razmjerna mirovina. Problem nastaje sa onim starijim umirovljenicima koji su u mirovini bili nakon 1991. godine, koji je Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje prihvatio kao sve kao svoje umirovljenike. Koliko ih ima? Koliko ima takvih umirovljenika? A gledajte, to ćemo tek znati koliko ih ima, jer oni su sad svi kao naši umirovljenici. Tek kad poslato je svima njima u ino osiguravatelje, gdje se znalo da postoji staž u drugim državama, gdje je ovdje nedostatan staž naših umirovljenika, prema prema informacijama gdje imaju staž, poslate su obavijesti još daleke 2004. 2005. 2006. Dobro, godine. Tek sada? Gledajte, to visi o interesima ino osiguravatelja. Dakle, neki tu špekuliraju. Dakle, to su odnosi između dva mirovinska zavoda. Neki špekuliraju i što kasnije pošalju, onda ajmo reći kasnije počinju isplaćivati, iako su tu međusobni obvezni odnosi između dva zavoda kao pravna subjekta, pa se imaju naknadu država prema državi svoja potraživanja. Problem nastaje u tome ako se predugo čeka. Recimo, najgori slučaj je sa osiguravateljima odnosno sa socijalnim sporazumom sa Srbijom i Crnom Gorom, odnosno sa njihovim osiguravateljima. Tu najkasnije dolaze njihova rješenja o njihovoj mirovini i onda oni generiraju problem da se naše mirovine vraćaju na dan kada je odaslata obavijest ino osiguravateljima. I zato dolazi do situacija da su te mirovine odjednom po novom izračunu manje 500, 600, 700 kuna, jer one u međuvremenu nisu imale indeksaciju, nego se baziraju na dan kad je odaslata informacija da negdje drugdje postoji staž osiguranja. Puno je bolji socijalni sporazum sa BiH, puno bolji naravno je sporazum sa Slovenijom, gdje većina naših dobiva više, dakle tu nema manjih mirovina, ti nam se ne javljaju, ali znamo da je to tako. I malo je taj broj od cirka 2000 u opticaju, ako govorimo o nedavnom vremenu, ako govorimo o prošloj godini, malo je prenapuhan. Dobili smo točne podatke da otprilike 900 ljudi je bilo prošle godine kojima su preračunate mirovine, dakle te zakašnjele, ne nove, i da otprilike 300 ljudi je dobilo manju mirovinu nego što je imalo do sada. U svakom slučaju postoje rješenja. Rješenja idu u dva smjera. Jedan smjer je da se revidiraju ti socijalni sporazumi. Naravno, tu treba biti suglasnost s jedne i druge strane. Ne možete sami utjecati, ali dalo bi se to. Kad bi se objektivno prikazala situacija, na kraju može ispati da su oba osiguravatelja na šteti ili pokušavaju jedan na račun drugoga nešto ušićariti, ali na kraju ljudi su i njihovi i naši na šteti, jer taj odnos nije samo prema Hrvatskoj, nego i prema drugim republikama, s time što oni koji imaju nižu
nižu prosječnu plaću i nižu mirovinu su u nešto povoljnijem situaciji, u nešto povoljnijoj situaciji kad primaju mirovinu iz Hrvatske. Dakle, moglo bi se revizijom tih socijalnih sporazuma, a što se tiče naših građana, uvijek država je pozvana da postavi granicu ispod kojeg za 40 godina staža ne bi moglo biti mirovina, bilo da je sav staž u Hrvatskoj ili je staž kombiniran iz dvije, tri republike bivše države istog pravnog prednika. To se može napraviti, to je napravila Republika Slovenija i to funkcionira. Dakle, oni koji primaju mirovine iz Hrvatske, a žive u Sloveniji, građani su Slovenije, imaju tu vrstu zaštite. Ministarstvo vjerojatno je samo svjesno tog problema, a imate li vi informaciju uradili sa nešto po tom pitanju? Ja nemam informaciju da se radi, nemam uopće informaciju da se uopće radilo po reviziji socijalnih porazuma od kada su postavljeni, jer da se radilo nešto, vjerovatno bi ubrzalo ove procese, ne bi čekali 15 godina. Ja samo znam da je bivši ravnatelj 2015. napravio jednu okružnicu, ne zbog ovog pitanja, nego zbog toga što smo tada isplaćivali božićnice i nismo htjeli isplatiti božićnicu onima koji imaju u punom iznosu na osnovu malog primanja hrvatske mirovine, nego nas se interesiralo sve i on je zadnji koji je tražio razmjenu podataka sa svim osiguravateljima u Europskoj uniji i u okruženju i poprilično dosta je dobio tih informacija. To je danas moguće sa većinom zemalja Europske unije, to je moguće sa susjedima, s obzirom da su nam vrlo slični mirovinski sustavi. Prema tome ne vidim nikakve zaprike da se to intenzivira. Problem u tome što su preslični mirovinski sustavi, sve to dosta sporo i tromo po mom sudu. Ali... I po tom dijelu su slični. Da, pa to velim, možda previše sličnosti koje nisu dobre. Da. Nema tu koga onda ubrzati. Nadamo se ipak da će se ovaj problem riješiti. Vi ste, čini mi se, krajem prošle godine pokrenuli ovo potpisivanje peticije za povećavanje cenzusa za besplatno dopunsko zdravstveno osiguranje. Koliko ste vi skupili tih potpisa? Rekli ste da ćete to predati premijeru. Mislim da ste mu čak i najavili takvu neku akciju. Premijeru smo nešto ljepše najavili. Aha, najavili smo mu prosvjede pod prozorom ako ne uvaži naše potpise. Dakle, mi smo u 15. Dobro, to je ona faza druga. Vidjet ćemo sad hoće. Sad je druga faza u tijeku. Sad ste u prvoj fazi, znači još uvijek prikupljate te to? Ne. Sad ću vam sve objasniti. Prikupljali smo potpise od 15. studenog do 15. prosinca po relativno lošem vremenu. Po zimi ispreplitalo se to i skupljanjem potpisa za predsjedničke kandidate, ali smo mi u Hrvatskoj skupili preko 50.000, točnije 52.000 potpisa. I u četvrtak u 11.30, dakle za dva dana, njih nosimo ne premijeru Plenkoviću, nego nosimo predsjedniku Hrvatskog sabora Jandrokoviću, jer je to argument snage našem zakonu koji je u proceduri, a kojeg je vlada odbila. Odbila ga je iz razloga da mi nismo u proračunu za sljedeću godinu. Međutim, u međuvremenu, od kad je naš prijedlog zakona odbila, od kad smo mi otišli na prikupljanje potpisa, predsjednik vlade je pregovarao sa udrugama koje nisu uopće ovlaštene pregovarati o cenzusima i nešto dogovorio s njima kao povećanje 61 kunu, a naše povećanje cenzusa je bilo 300 i 400 kuna. Mislim, to je ovako triki priča u kojem se neko bavi možda i u funkciji predizborne kampanje pojačati njihovu predsjedničku kandidatkinju, ali svakako nije fair, jer članice Nacionalnog vijeća za umirovljenike i starije osobe po sporazumu koji je potpisan sa predsjednikom vlade nemaju pravo pregovarati. Imaju pravo davati inicijative, prijedloge rješenja, ali pravo pregovarati o nečem što bi bilo zadovoljavajuće za umirovljenike nema i nemaju pravo staviti 10.000 umirovljenika ispred 250.000 koliko ih je od 2012. do danas ostalo bez dopunskog besplatnog dopunskog zdravstvenog osiguranja, a nisu uopće bogatiji nego su siromašniji nego što su bili onda. Prema tome, ovo je tvrda bitka i mi doista tu ne odustajemo. Mi, ukoliko se neće uvažiti ovi argumenti, dobro, znači, samo da posjetimo, ova sila znači, argumenta, to predajete predsjedniku Jandrokoviću. Onda što bi on trebao s njim? Mi to pridružujemo našem prijedlogu zakona kao pojačanje, argument snage. Unutra su
sami po sebi dovoljni argumenti da je razumljivo, je 15 godina nisu cenzusi povećani i velik broj ljudi je ispalo iz više razloga iz tog sustava dostupnosti zdravstvenog osiguranja na teret proračuna i mi tražimo da se to korigira sa 1516 na 1830 po članu obitelji, odnosno sa 1939 kuna na 2340 kuna i da se postavi jedan mehanizam godišnjeg minimalnog usklađenja da se ove stvari ne bi događale. Mi kao država, kao socijalna država, dužni smo braniti svoje građane na određenoj razini od rastućeg siromaštva. Granica siromaštva po Eurostatu je 2485 kuna. Mi smo ovo stavili veoma blizu granice siromaštva, ne i nedostupno za hrvatski proračun. Trebalo bi izdvojiti oko 200 milijuna kuna više u proračunu da se najsiromašniji i najstariji su, koji su potrebiti dopunskog zdravstvenog osiguranja, zaštite od siromaštva i da imaju dostupnu zdravstvenu zaštitu. Dobro, izborna godina, možda premijer upravo iz tog razloga odluči riješiti taj problem. Gledajte, da želi to riješiti, možda bi pokazivo druge namjere. Bio bi to festival demokracije kad bi nekad neki premijer uvažio prijedlog opozicije u Hrvatskom saboru. Jer je on argumentiran i čist je ko suza. Prema tome, ne vidim zašto ga je uopće mora odbijati. Ne bi uvažio zbog opozicije, nego zbog biračkog tijela. Umirovljenici su možda najredovitiji ljudi koji izlaze na izbore. Oni su vrlo ovako revni. Sve ja to znam, ali ako to radi u predizborne svrhe, onda sigurno neće biti na taj način nagrađen. Ljudi točno znaju ko i kada je počeo se zalagati za ovo i ko je bio oštar i govornik i kritičar postojećeg stanja. Morate imati na umu da je danas smijenjeni ministar Kujundžić ove naše mjere nazvao populizmom. U nazočnosti premijera. Mislim da je to nedopustivo da jedna parlamentarna stranka koja u svom nazivu ima umirovljenike, a pretežiti dio ovime pogođen su umirovljenici, da neko sa saborske govornice, sa pozicije optuženog ministra koji znamo kako je završio, optuženog tada da ne radi svoj posao, da neko govori predstavniku i predsjedniku Hrvatske stranke umirovljenika da se bavi populizmom. To je jedna velika sramota za hrvatsku demokraciju. Radimo o onome što treba ljudima. A sad ste sami spomenuli ministra Kujundžića. Oporbi je vjerojatno, mislim, ne da sad imaju za čime žaliti. Dva puta je bio pokušaj opoziva ministra Kujundžića, ne za ovih razloga zbog kojih on na kraju mora otići, nego upravo zbog ovog sustava u zdravstvu. Dakle, mnogima Kujundžić zapravo nije napravio puno, doduše, u zdravstvu. Dapače, mnogi mu zamjeravaju da je nekakav status quo, ogromni su dugovi u zdravstvu i dalje prisutni. Međutim, s ove političke strane gledajući, on je 14. ministar koji je otišao iz vlade. Sad ćemo tu isključiti političke razloge zbog kojih su Mostovi ministri morali ili su napustili vladu jer ih je čuvenom rečenicom, molim tajnicu da pripremi razrješenje, otišli. Međutim, dobar dio tih ministara otišao upravo zbog određenih problema sa dokazivanjem svoje imovine. Dakle, i onda pogrešnim upisivanjem u imovinske kartice. Pa da, to je jedan šlamperaj koji si ljudi dozvole zbog svoje vrsne oholosti i osjećaja da su zaštićeni jednom velikom strankom. Ja bih želio živjeti u državi gdje niko nije zaštićen ni jednom strankom, nego da svako predstavi svoje ogledalo širokoj javnosti, jer mi želimo ponovno vratiti povjerenje u naše društvo. Prema tome, ajmo igrati čistih karata, nemojmo se varati, duže ćemo, bolje ćemo, kvalitetnije ćemo izgraditi naš sustav. Ovo je nedopustivo da se jedno piše, drugo radi, onda novinari čiji je to posao nađu sasvim druge dokaze. Mislim da to nije na čas i da to potapa, odnosno na neki način spušta na najniže razine hrvatsku politiku. Ja samo smatram da nisu svi političari takvi, da ima časnih ljudi i da treba razdvojiti žito i kukolj i da tim smjerom treba ići dalje. A bez politike nećemo moći. Neko će morati sjediti u Hrvatskom saboru, neko će morati biti ministar. Sjedit će gospodin Kujundžić.
bit će sad vaš kolega znam, u Saboru. Znam da hoće, ali ne postoje takvi zakoni koji zbog smjene njega kao ministra ili zbog toga što nije prijavio svu svoju imovinu u imovinsku karticu, on izgubi mjesto parlamentarnog zastupnika, sjede i neki drugi ministri koji su smijenjeni, i to je nedorečenost našeg političkog sustava, ali kažem, zbog jednog stabla nećemo sigurno posjeći cijelu šumu, treba imati vjere i treba stalno inzistirati i stalno ovako proganjati svakoga, bez obzira u kojoj je stranci, bez obzira na kojoj funkciji, da ne radi svoj posao, da se bavi drugim stvarima i da daje krive informacije. Pošten rad na kraju uvijek bude nagrađen, doduše tu su malo više pokriveni oni u velikim strankama nego mi u malim strankama, jer ljudi instinktivno valjda vjeruju velikom čoporu, osjećaju se sigurni i tako dalje, što nije uvijek dokazana kvaliteta rada u takvim samo velikim kratko, sredinama. Samo kratko, kad smo oko tih velikih i malih čopora, zašto ste napustili Amsterdamsku koaliciju? Bili ste manje od godinu dana, čini mi se da ste u ožujku prošle godine pristupili, sada ste se priklonili nešto većem igraču SDP-u kojem dobro ide u posljednje vrijeme. Jeste malo isto prevrtljivi. To je lijepo, to je krasno pitanje koje zaslužuje jedan lijepi odgovor. Dakle, mi nikad, odnosno Hrvatska stranka umirovljenika je za potrebe europarlamentarnih izbora kratkoročno pristala biti članica Amsterdamske koalicije, jer je SDP odlučio otići na izbore sam. Kao parlamentarnoj stranci dužno sam i sudjelovati u svim izborima, ali mi nikad raskidali nismo od 2011. godine, odnosno 2009. kad smo potpisali koalicijski sporazum prvi sa SDP-om. Mi ih samo nastavljamo i nikad nismo raskinuli tu suradnju. Ali bili ste blizu, nisu li bili neki pregovori sa gospodinom Plenkovićem? Spekuliralo se oko te vladajuće većine da ste vi? Bilo je tu svašta, međutim ja sam se držao svog izbornog rezultata, svoje koalicije u kojem smo bio, i ja ne želim na taj način bilo kamo, u bilo kojem interesu bez svoje stranke i bez svojih ljudi bilo što odlučivati. To me i drži kao predsjednika stranke, da imam povjerenje naših ljudi i da naravno smo usmjereni prema rješavanju svih mogućih umirovljeničkih problema. Naravno da ćemo tražiti i alternativne puteve da neke probleme riješimo, ali znamo gdje pripadamo, znamo s kojom koalicijom smo dobili mandate i to poštujemo. Gospodine Hrelja, hvala vam lijepo na gostovanju. Naravno, pratit ćemo četvrtak kako teku ti vaši potpisi za peticiju. Hvala još jednom. U 11:30. Hvala vam lijepa. Svako vam dobro. Idemo na kraću stanku. Nakon toga ponovno se vraćamo u studiju.